Znači ovo je kontrola kamere, uh-huh. ovo je kontrola teleskopa. I sada ćemo reći teleskopu, odi na to mjesto, go to. Znači mi sad reguliramo vidljivost uh-huh. naše slike. Sad uzmi zadnja tri okay. i ubaci kada bi trebalo ga nositi van. Okay. Ovako, imamo ovdje previše šuma na ovoj slici. I tu ćemo, kriva je, nije još noć. Znači mi slikamo u nautički sumar. Mi smo nagrapali noćarsku i zato bi imali. Okay. Biti učitelj je komplicirano i teško. Onda ti se desi da završiš i negdje drugdje da na Wikipediji piše da si astronom. Da, po poslu koji si napravio, ali ti si dalje ostao učitelj, jer to je dio nešto što se ne može mijenjati. Znači, može i misionar postati liječnik, ali dalje će biti misionar. Što se tiče samog predavanja posla, cijele priče, ovo je priča onome što se radi na Zvjezdarnici, ono što je budućnost, tako da možda bude malo dosadno nekima koji su mlađi. Naš posao su asteroidi, naš posao su tijela u sunčevom sustavu i kad idemo pogledati, naš posao je i nešto što ne bi izgledalo kao tako, a to je naš posao je budućnost. Ovu sliku sam pokazivao više puta, moj mobilni telefon na kojem vidimo da smo imali udar 2008. I ovaj događaj je pokazao da mi više nismo tehnološka civilizacija. Znači, ovo nije događaj koji je bio na vijestima. To je jedan kolega Njemac poslao SMS poruku koji je bio na internetu i vidio je da imamo objekt koji je čudan i javio se. Znači imamo tijelo koje ide. Podaci su na NEOSIP, to je jedno računalo na Harvardu. Biće vidljivi iz Europe, to znači da u vrijeme udara Europa u noćnom dijelu i da možemo pratiti zadnje trenutke u svemiru prije nego što udari. I naravno završava sa rečenicom nije šala. Priča ide na način da ti voziš u autu, stiže SMS poruka, zaustavljaš auto, čitaš i čitaš nekoliko puta, ne možeš vjerovati da imamo udar. I da ne znamo koliko je tijelo veliko, da imaš privatne dileme šta napraviti. Jer to može biti spektakl, može biti i trenutak kad je prilika za se oprosti s obitelji jer smo gotovi. Znači ne znamo koliko je tijelo veliko, ide u pravcu Europe. I ne samo mi, nego je problem bio da je i ostatak zajednice shvatio da mi u stvari nećemo imati gotovo nikakvu informaciju o tom događaju. I onda su počeli zvati pilote koje lete za Nairobi iz Europe da obrate pažnju na nebu, a će oni jedini koji će vidjeti ulazak tog tijela. Kad se shvatilo da će udar biti u Nubijsku pustinju. Jer mi smo cijelo vrijeme računali da je Mediteran u stvari mjesto udara. Ako ti ne znaš koliko je tijelo veliko, ide na udar, uzmemo koje tijelo od 50 metara na mjestu gdje se desi, oslobađa se negdje oko 20 megatona. To je
1000 puta atomskih bombi na Hirošimu. Tijelo od jednog kilometra, negdje oko 3 milijarde mrtvih. Ne izgleda kao šala. Dolje je palo hrpa meteorita. Naša atmosfera može goriti. Dušik, kada ga se zagrije na 3000 stupnjeva, naša atmosfera počinje goriti. Znači, nakon udara u prošlosti takvih objekata, ljudi su opisivali da su vatra i sumpor došli s neba, jer jedini element koji kad gori proizvodi kiseli zrak, za njih je bio sumpor. Tuda ona priča, vatra i sumpor došli su s neba. Četak Biblije, to je onaj dio Geneza kada imamo uništenje gradova Sodome i Gomore. Niti jedan medij u svijetu nije imao informaciju o tome. Ako idemo pogledati udar u Nubijsku pustinju, jedna nevijest. Tada smo u stvari shvatili da živimo u društvu koje nije više znanstveno-tehnološka civilizacija, nego društvo prodaje snova i potrošači moraju biti sretni, zadovoljni i glupi. Taj svijet koji danas vidimo, influencera i tih priča koje su mlake, nebitne, zabavne, sa idejom da nešto kupiš, što je već tada bilo. Svijet je prije nekih dobrih 12 godina postao svijet doživljajne ekonomije, potrošačkog mentaliteta, prodaje snova i mi smo prestali biti tehnološka civilizacija u cjelini. Ne pričamo o Hrvatskom, pričamo o cijelom svijetu. Tko proizvodi najviše vrijednosti ili onaj BDP? Kada smo bili lovci i sakupljači u prapovijesti, onda je skupljanje i lov bilo 100% BDP-a. I onda se to mijenjalo kroz vrijeme. Onda je poljoprivreda bila neko vrijeme i to su bile i cijeli politički sustavi koji su se osnivali na poljoprivrednoj proizvodnji, na vlasništvu zemlje. I tek prije nekih 200 i nešto godina kreće industrijska revolucija i industrijska proizvodnja je ta koja čini najviše BDP-a. I onda dolazi informatičko doba i nakon toga smo u svijetu gdje najviše BDP-a proizvodi prodaja priča. Najčešće i ono što najviše vidimo u stvari je turizam. Turizam u svijetu je od nečega što je bilo gotovo beznačajno, gdje su hodočasnici nekad putovali svijetom. Danas je to negdje 15-20% BDP-a. Sljedeći sport. Naravno da jedan sportaš, jedan nogometaš vrijedi kao 1000 učitelja danas. Količina novca, vrijednosti, priča koja se vrti u sportu je tako da je sport postao sljedeća grana prodaje priča. I onda naravno imamo film, glazbu, video igre. U zadnje vrijeme je gastronomija jedno od tih dijelova.
I nije prvi put da se civilizacija nalazi u takvoj jednoj situaciji. Mi imamo dekadentnu fazu Rimskog carstva. Isto, gastronomija, sport, prodaja priča bila važna i znamo iz povijesti da to nije dobar trenutak za civilizaciju. Dekadentne faze su zabavne, ali ne traju dugo. Kolaps društva snova je puno kompliciraniji danas nego što je bio, recimo, u Rimskom carstvu. Mi nemamo nove barbare. Mi smo svi, i barbari, i ne barbari, u stvari zaluđeni sa dobrim pričom. Ono što ja nisam znao, a saznao sam, ovo je stvarno izvrsna informacija, da je otkrivač više od 1400 malih asteroida i dva kometa, a Komisija za imenovanje Međunarodne astronomske unije jedno od nebeskih tijela između Marsa i Jupitera nazvala po njemu. Gospodin Corrado i kome pripada budućnost. Aplauz. Mi jesmo u svijetu velikih promjena, već smo ušli unutra duboko. Jedino što se kod nas ne percipiraju, zato što mediji i društvo guraju status quo. Počeli smo se igrati Boga i to uspješno. Znači, ovo na slici što vidite je treći umjetni život koji je proizveden u laboratoriju. U ovom slučaju se radi o jednoj bakteriji, na jedan primitivan način napravljeno, ali mi smo sada u fazi učenja. Znači, u prvim fazama stvaranja života i recimo da nam ide dobro. Ne postoji jedna budućnost. Znači, kad mi pogledamo, vidimo da postoje mogućnosti i naš posao u ovom slučaju je vidjeti koje su budućnosti moguće, koje su apsolutno nemoguće. Miš koje gledate na slici nema mužjaka za oca, nego jedna ženka je otac. Znači, jedna ženka je mater, druga je otac. Relativno jednostavno je proizvesti spermatocit koristeći stanicu kože ženke. Recimo, ključanica gdje dvije ženke miša imaju potomstvo zajedno isključuje cijelu priču o rodu i spolu. To je budućnost koja se ne da izbjeći. To je otvorena Pandorina kutija i gotovo. Našli su način kako unutar genoma raditi sve što radimo sa word procesorom. Izreži, zalijepi, ponovi. Znači, sve ono što radimo sa tekstom, radimo sa genomom. Mi danas u genetici radimo što god hoćemo. Mi imamo situaciju da je, evo da ću, za 5 godina učenici, srednjoškolci koji se budu bavili biohackingom dizajnirati svog kućnog ljubimca. Ono što znamo da po prvi put nakon 40.000 godina Homo sapiens neće biti sam na planeti. Imat ćemo Homo sapiens koji će se mijenjati, to ćete vidjeti već na ovoj olimpijadi.
Znači, svjetskim prvacima će uzimati uzorke mišićnog tkiva za vidjeti da li su mišići njihovi ili imaju genetski modificirane mišiće. Bilo koje diranje u genom, bilo koje diranje u, nazovemo ga, prirodno stanje stvari. Znači, gdje mi sad odlučimo biti malo bogovi pa sad ćemo taj prirodno stanje mijenjati, je etički minsko polje. Ideja je da genetičko inženjerstvo bude prvo, odmah, ljudima koji treba pomoći, koji imaju genetske bolesti. Onda sljedeći korak će biti, ja nemam genetske bolesti, ali želim imati plave oči. Ili ja nemam, ali želim imati mišiće 40% jače. Ili ja ne želim stariti, ili ja želim živjeti 500 godina. Dolazimo do promjena koje radikalno mijenjaju društvo i svijet koje poznajemo. Recimo, na slici imate dva miša. Jedan je stari, jedan je mladi, ali iz istog legla su i ovaj je isto bio stari. U međuvremenu smo naučili da je starenje bug, a ne feature. Znači, pronađen je način kako izbjeći starost ili, ako postoji starost, kako podmladiti. Ali ne podmladiti, ofarbati kosu i plastične operacije. Pričamo sad o podmlađivanju na staničnoj razini gdje organizam postaje zbilja mladi. Ovo možete očekivati unutar par godina i neće HZZO plaćati. Znači, ako se pojavi i ključanica otvori, prestanak starenja, ili se otvori ključanica besmrtnost, onda je pitanje da li je to za svakoga. Odgovor je ne. Da li postoji pravda u svijetu u kojem nekome umiru, a drugi ne? Da li to ovisi o bogatstvu nekoga, o kako je stekao bogatstvo, o čemu to ovisi, kako će se raditi odluke? Oh, they got my eyes. そうですか。はい。でも休憩も大事ですから、たまにはこういう場所でゆっくりしてくださいね。 Jedna od ugrozbi najvećih je samosvijest računala. Nemojmo razmišljati, taj kompjuter će postati samosvjestan, inteligentan i pametan. Mi pričamo o mreži. Svi kompjuteri svijeta, internet, jednog trenutka će si postaviti pitanje, mislim, dakle, jesam. A onda je pitanje, ako se razvije samosvijest kod stroja, šta radi samosvjesno biće? Prvu stvar, koju mora napraviti? Riješiti da ne umre. Koja je najveća ugrozba samosvjesnog stroja na zemlji? Onaj koji ima prekidač. Da li mogu postojati dva samosvjesna strojna bića? Naravno, pisci znanstvene fantastice, filozofi su već odradili tu priču i zaključili da ne, da će biti rat. A pijuni u tom ratu ćemo biti mi. Mi proizvodimo oružja koja su strašna. Prvi put imamo strojeve za ubijanje koji sami donose odluku o ubijanju. Da li ćemo to staviti u upotrebu ili ćemo držati sa strane? Znači, šta kod strojevi budu odlučivali o tvojom životu i smrti?
u zadnjih 40.000 godina čovjek nije imao opasnost tog razine, te kompleksnosti koja je danas. I kad se pita kolege koji se zbilja bave katastrofama, kolika je vjerojatnost da čovjek nestane? I onda ti kažu do kraja ovog stoljeća 19%. Jako, jako je velika opasnost da mi nešto jako zaribamo i da Homo sapiens nestane. Pričamo o nekim začecima, kad pričamo o mjestu rođenja, gotovo je nemoguće objasniti danas ljudima kako je izgledala centralna Istra prije 60 godina. Poslije drugog svjetskog rata, depopulirano, nema ničega. Ko ima cipele je sretna osoba. Prvi put bio u Poreću sa 7 godina. Moj kolega koji je bio učitelj do mene, on je prvi put u Poreću išao sa 14 godina. Ono što želiš biti kad odrasteš je ono što gledaš u Višnjanu, a to je, ako je moguće, traktorist ili kovač, jer je to najtehnološkije zanimanje koje možeš uopće naći. Desila se promjena da su u školi u stvari odlučili da me guraju dalje. Treba razumjeti da je školski sustav tih godina bio stisnut od strane države da mora proizvoditi dovoljan broj inženjera za ono silni tehnološki razvoj koji Jugoslavija doživljava. Naprosto, nedostatak je bio strašan u državi koja je izašla iz drugog svjetskog rata i koja je bila uništena i koja je htjela postati od seljačka jedna industrijska zemlja. I u jednoj od tih selekcija su našli da ja ne bi trebao biti kovač. I na kraju završio sam u Đački dom u gimnaziju u Puli. I to mi je bio najveći kulturološki šok u životu. Kasnije u Demedjedovo, Šeremetjevo, New York, sve je to prema odlasku u Puli kamilica. Ta naša generacija kad bi došla u Pulu, mi smo bili smiješni, mi smo dizali noge kad smo hodali jako da ne zapneš u travu po gradu. Mi smo bili oni koji smo pozdravljali svakoga na ulici, jer se rekao ti moraš svakoga pozdraviti i biti kulturan. I neki filmovi, kad pokazuje aboriđine, kad ne zna što napraviti sa bocom od Coca-Cola, nama nisu smiješni, jer mi gledamo sebe tamo u tom filmu. Znači, i onda, naravno, naučiš i vidiš i nakon toga ti je sav svijet mali. Jer kad naučiš, preživjeti i taj prvi veliki skok. I otkriće da postoji knjižnica i da ti kod čitanja knjiga možeš razgovarati sa pametnim ljudima iz prošlosti i cijelog svijeta, naravno jedno ogromno otkriće.
Astronomija dolazi negdje u 8. razredu kroz časopis Čovjek i svemir i neke knjige. Šokirate količina upitnika u tim knjigama. Znači, još negdje u biologiji, u matematici, u fizici to ide, a onda otvoriš astronomiju, to ne znamo, ni to ne znamo, ovo ne vidimo, ovo bi htjeli vidjeti. I onda se pitanje, a šta ti ljudi rade, zašto to taj posao ne naprave? Tek kasnije shvatiš koliko je to teško, koliko je komplicirano i kasnije odlučiš neke od tih upitnika maknuti. Mi smo teleskop izgubili u ratu. I umjesto onog teleskopa koji je naš završio u Sarajevu i tamo ga armija BiH koristila za nadzor, u stvari, snajperskih i minobacačkih gnjezda oko grada, mi idemo raditi novi teleskop. Prvi teleskop smo nazvali Grumf. Mislim da napravljen je doslovce od leževa sa kamiona, motori sprintera, brzo micanje su motori od brisača. Ali gotovo, tehnika je takva. Ako je nešto dovoljno dobro, naprosto je sve jedno otkuda. Reč leževi sa kamiona. Leževi sa kamiona su fenomenalni. Treba samo naći kamion koji je otpisan, imaš uvijek dobre ležajeve i zmazati se kao mlado prase dok izvučeš te ležajeve iz ležajeva. U traktorskom parku istokariti nosače. Izrada teleskopa je samo gnjavaža. Mi smo teleskope radili uvijek sami, jer nije bilo novca za kupiti teleskop. Ali tada odlučujem napraviti jedan teleskop koji će zbilja biti tehnološki 10 godina ispred drugih teleskopa. Znali smo da će biti najmanji na svijetu, ali mora biti po nečemu bolji. I zbilja, mi smo rok od par godina nakon što je krenuo taj teleskop, prešišali ono što je bio naš ideal. To je bila zvjezdarnica Heidelberg u Njemačkoj. To je bila zvjezdarnica koja je otkrila i asteroid Kroaciju. I sa tih 700 asteroida otkrivenih je bio pojam u svijetu. Mi smo uskoro otkrili duplo više nego ta zvjezdarnica. Svi su prepoznali da radimo jedan posao koji je nemoguć. Kad se pogleda uvjete s koje radimo, kad se pogleda novac s kojim mi raspolažemo, kad gledamo koliko imamo podršku, onda ovo što se dešava je nešto što je nemoguće. Tako da je ovo treće mjesto u svijetu u tom poslu koje gradimo je jako, jako dobro. Nova astronetika može i to. Znači, nađeš fajl koji ne valja, to je ovaj audio, i ideš raditi na njemu histogram. A brojka onda 6 ili 12? Sad 12, znači od 13 do 24. 19.30, znači stavimo 19.30. I jednog trenutka smo rekli, sad nećemo više se baviti sa time. Znači, 2001. mi smo prestali otkrivati asteroide, počeli smo se baviti odgojom sljedeće generacije koja mora preuzeti taj posao u svijetu. Zašto su preskočili tri? Okay, oni klinci ili oni učenici s kojima smo radili te 2000. godine sada su u svijetu preuzeli udarna mjesta istraživanja tog tipa.
nakon 10 godina što smo mi radili Višnjanske škole astronomije, pojavio se jedan dodatni upitnik. Da koliko je to uopće potrebno raditi samo astronomiju? I da dođemo do naših proteina, mi trebamo prvo da li je astronomija danas jedini dobar mamac za učenike dovesti na to da se zapitaju šta žele i da li žele ući u znanost i tehnologiju? I ono što želimo je izolirati pikove. Znači prvi korak će biti tražiti pikove. Nama se desilo da par mjeseci nakon toga dobijemo ponudu i pritisak da se otvorimo prema svijetu. Znači da smiju kod nas dolaziti učenici iz cijelog svijeta. Desilo se par godina nakon toga da sam ja postao predsjednik svjetske organizacije Network of Youth Excellence. Ovo je veliki distributer za robotiku u svijetu. Vi ste startup, vi morate provjeriti šta postoji u svijetu, vi morate provjeriti gdje se isplati uzeti i napraviti pino ljudi. Priča je, idemo nešto napraviti, ne znamo rezultat, znamo da je to problem, a raditi ćemo to svi zajedno. Ja kao mentor, vi kao asistenti i da vidite šta možemo napraviti. Mislim da ćemo potencijalno jer moram malo adaptirati. Ajde probuvaj direct drive brushless DC motor. Evo vidi. Ako idemo pogledati sve skupo, onda su i deseci tisuća djece koji su prošli ovuda i čuli da postoji prilika, znači da mogu odabrati ovaj svijet, učenje, razvoj sposobnosti, pokušati pronaći koja je tvoja misija u životu ili ostati u ovom svijetu gdje je puno lakše, gdje neko drugi razmišlja, a ti onda poslušaš, napraviš i nemaš obaveza. Pa je da to. Daš pokaži tamo ko je Fusion, no? O, da, to je sad stvarno po trokutastu i to bi mogla raditi dobro. I to prokletstvo da mi i dan danas razmišljamo kao što je nekad bilo. Ti imaš rukovoditelja, to je onaj koji vodi ruke, a ti si ruka. I onda imaš slobodno popodne, imaš godišnji odmor. To niko nije uspio razumjeti da je to u stvari ubiti čovjeka u tebi. Da ti si prestao stvarati, prestao si razmišljati i samo oni koji su rukovoditelji razmišljaju. Cilj našeg projekta je bio ispitati utjecaj polifenola na drozofilu melanogaster. A naš cilj je bio otvoriti utjecaj polifenola na bakterije. Tvoj posao je da ti budeš čovjek. I svaki put kad ti neko kaže budi kao i svi drugi, je kletva. Ti ja nisam kao i svi drugi, niko od nas nije kao i svi drugi. Svako od nas mora biti on. I to je ono što pokušavamo naučiti djecu. This particular model is $549,000. Without the camera, just the set. It essentially tries to normalize the overexposed areas like this one. Pitanje promjene paradigme školstva. Da mi budemo ti koji nećemo biti konobari, greenkeeperi, golf igralište, nego ćemo mi biti ti koji smo nositelji, je nešto što je pitanje školstva. Školstvo i dalje nas priprema da mi budemo u tom sustavu industrijske revolucije radnici. Kad pogledamo da li naš školski sustav priprema sljedeću generaciju genetičara, neurokirurga, kardiokirurga,
voditelje start-upova nečega što nemamo pojma još što dolazi? Odgovor je ne. Mi nemamo novca, nemamo znanja, nemamo ljudi. Znači ti ako se sad razboliš za ozbiljno, ti odeš za Beč, za Njemačku, bilo kamo, ti ne ideš ovdje. Znači mi postajemo nešto mjesto gdje nemaš eksperte za. Ali to je pitanje opstanka. Hrvatska te postaje geografski pojam za 20 godina ako se nešto ne promijeni. U našoj situaciji mi imamo da imamo i više prošlosti. Kod nas taj dio gledanja u retrovizor dok voziš auto je toliko opasan da ćemo mi spičiti auto u zid. To je jedan isto problem zajednice. Ako se zajednica previše usvrće natrag, gubi sliku puta kamo treba otići. It is tempting, but I have so many friends and extended family who would miss me. But I hope you invite me back. I have never spent money. If I did have money, I would share it with those less fortunate, and I haven't been offered any money. I'm missing an important experience. Would you like to give me some? I couldn't serve my life. Znači imamo jako puno problema koje nam dolaze, jer ovo je sad opasnost za cijelu civilizaciju. Mi smo pred nekoliko ključanica kaosa koje će se otvoriti. Između njih je umjetna inteligencija, ali na način da računala ili da strojevi razviju samosvijest. I to je jedan dosta opasan trenutak. Ronaldo was quite handsome, isn't he? I have been informed about my part. I am sure the commercial seemed to find me friendly and likable. Do you? I do. At work, I won't even be able to cry for help. Sljedećih 20-30 godina su možda najvažnije, najopasnije godine u zadnjih 40.000 godina za Homo sapiensa. Tako da, jako je važno kako ćemo taj dio odraditi. Ključanice se otvaraju i zatvaraju svaki dan u znanosti, u tehnologiji, u medicini i to se ne vidi u razvoju društva. I kad se to bude desilo mimo cijepanje društva, doslovce na gotovo na kaste kao u Indiji. Znači, imat ćemo i kaste u Europi i u Americi i svugdje u svijetu. Kaste oni koji znaju i kaste oni koji ne znaju. Znači, razlika u materijalnom, u zdravstvenom, u svim oblicima će biti razlika od onih koji znaju i od onih koji ne znaju. Oni koji nešto imaju za dati i oni koji nemaju nešto za dati kao doprinos da svijet bude bolje mjesto. Šta daješ ti u zajedničku kasu da svijet bude bolje mjesto? Ako ti nemaš šta ubaciti unutra, onda ti spadaš iz cijele te priče i budeš potrošač. Danas riječ potrošač bi trebala biti naprosto uvreda.
Oni su građani koje ste vi pretvorili u, kroz dužničko ropstvo, kroz informatičko ropstvo, kroz razne priče u roblje. My kind of guy drinks Valentine ale. It's brewed with a little more courage for a taste you can feel. Stronger, keener, bolder taste that really means business. Valentine ale. Stronger and bolder taste you can feel. Valentine ale has a manly appeal. My kind of guy, oh my kind of male, likes the stronger, keener, bolder taste. Valentine ale. Valentine ale. My kind of guy drinks it. Maybe you're my kind of guy. Proizvodimo hrpu narkomana koji žive tuđe snove umjesto da žive svoj život. Zbilja neko treba influencera ili znati da li se gospodinu Modriću prehladio mačak ili ne, a ne živjeti svoj život. Znači, mi imamo hrpu ovisnika o pričama koje proizvodi društvo i ne razmišlja niko o tome. Well, I used to have these terrible headaches right here at the temple, and then I heard about Cheerios. Cheerios, another terribly adult cereal from General Mills. Homer u Odiseji ima tu priču kad Odisej sa posadom dolazi na otok jedača Lopoča. I gdje posada kaže, šta ćemo otići bilo kamo, ako je ovdje život toliko lijep. Zato što ti nisi čovjek ako živiš život nestvaranja. Znači, ono da bire posadu, zgurati na brod, sile, haribde, ići dalje, zato što tvoj posao, biti čovjek, je živjeti život, a ne biti biljka. Greatest headlines of the century. At the age of 28, the young Marie met and married a French scientist named Pierre Curie. Together in their laboratory in Paris, they shared in the research that isolated two radioactive elements, radium and polonium. Čovjek je uvijek ključan. Kad pričamo ko da bire vektor unutar ključanice budućnosti koje dešavaju, čovjek. I have a dream. One day this nation will rise up, live out the true meaning of its creed. Guard myself. Ako si na pravo mjesto, pravo vrijeme, ti si taj koji donosiš odluku. Mahatma Gandhi je čovjek koji se našao u jednoj ključanici u pravom trenutku i napravio nešto što je bilo nemoguće. To je izlazak Indije iz carstva. Pad Berlinskog zida se desio zato što je jedan glasnogovornik se našao u ključanici u trenutku i napravio pomutnju u grešci u govoru. I zid je pao zbog krive komunikacije. Dešavaju se stvari gdje mora biti prava osoba u pravom mjestu, na pravo vrijeme i napraviti nešto. Ako je osposobljen, onda će napraviti u principu dobar odabir. Jedino se ne desi svakome od nas da mi donosimo odluke koje su sudbonosne za civilizaciju, ali donosimo odluke za u mikrosvijetu. Naš posao u ovom slučaju je vidjeti koje su budućnosti moguće, koje su apsolutno nemoguće i djecu probati
Ja ću reći sada odgojiti, ne obrazovati, jer obrazovat će se oni sami. Znači, odgojiti da njihove vještine, njihove sposobnosti, njihova strast budu takvi da u svim svjetovima koji su mogući, ono budu svjetski vrh. I to radimo. Biti učitelj je teško. Ti moraš jednog trenutka, je to relativno rano, odlučiti da moraš svoje ego, svoju emancipaciju kroz život prepustiti da to rade tvoje učenice. Ti moraš se posvetiti tom poslu. I to je naravno misija. I nismo mi jedini. Postoje mnoge struke i liječnici i pravi misionari koji odluče da će život posvetiti nečemu i da nisu oni ti koji su najvažniji, nego su ti s kojima radiš moraju preuzeti tvoju emancipaciju i tvoj smisao života. Tako da kad taj dio riješiš, postaješ učitelj. Posao je budućnost. Znači, ono čime se mi bavimo je otkrivanjem objekata koji će biti važni u budućnosti i odgoj djece za budućnost. I ovdje na slici je prikazano metoda i zašto mi mislimo da možemo znati ne koja će budućnost biti, nego koje budućnosti su moguće, i to je način kako mi biramo šta ćemo raditi u astronomiji, to je način koji biramo što ćemo raditi sa učenicima u edukaciji. Znači, koji je to posao koji treba napraviti, a da budu uspješni i jedan i drugi projekt u svijetu koji dolazi. Ima je dva kometa koje su dobila prezime i sreću mi se gore svakih par godina, i Korlević i Corrado, i Italijani su da kolege iz Italije, to nikad ne radiš sami, da je to ono glupo. Oni su zaključili da od objekata koje su našli zbog edukacijskih programa, zbog jedan astronom će nazvati po meni. Astorice sastoji od svog broja i imena. I onda su tražili broj da bude simetričan. Znaju da volim, da meni su brojevi lijepi i ružni broj. Onda su mi tražili da jedan lijepi broj bude. 1, 0, 2, 0, 1.